Dobar dan, poštovani slušatelji, dobrodošli u naš današnji kultivator. Eto, kako ste čuli u onom jučerašnjem, kako smo ponovili zapravo, budući da smo već u svim našim informativnim emisijama i objavili, kao i na našem portalu, da je Hrvatsko društvo glazbenih umjetnika dodijelilo diplomu ansamblu Kamerata Kantili i njegovom voditelju, osnivaču, profesoru Mihaelu Paru, koji je naš gost u današnjoj emisiji. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i hvala vam na pozivu. I čestitke na nagradi. Hvala lijepa na čestitkama. Je li nagrada bila očekivana? Pa, teško je išta očekivati inače, ali nadali smo se, naravno, nagradi, odnosno diplomi, jer bio je jako uspješan koncert, vrlo značajan, vrlo upečatljiv, snimila ga je Hrvatska televizija i vjerujem da se bio istaknuo u koncertima kojih je još prošle godine bilo, jer to je priznanje za najuspješnije ostvarenje koncerta nekog ansambla u 2019. godini. O kojem koncertu govorite? Dakle, govorimo o obljetničkom koncertu u Lisinskom, 11.11.2019. Dakle, naš zapravo najveći koncert i ja vjerujem jedan od naših najboljih koncerata. Žiri je jednoglasno donio odluku i presretni smo zbog toga, zahvalni, ja sam to rekao i na dodjeli ovog ponedjeljka, dakle, zahvalni žiriju i odnosno Hrvatskom društvu glazbenih umjetnika. Naravno, jer to je priznanje koje dodjeljuje krovna strukovna udruga. Ono što je najbitnije nekad umjetnicima i svima ostalim u drugim strukama, kad struka nešto prepozna. Pa tako je, da, i to baš ona temeljna struka, jer to je zapravo i, koliko sam upoznat, zapravo HDG je naša prva glazbena udruga cehovska za interprete, izvođače. Dakle, mislim, postoji još udruga, ali ovo je bila prva, a nagrada i diploma, jer postoji i nagrada, ona je za soliste, diploma je za ansamble, mi smo dobili diplomu. Dakle, jedna i druga su ustanovljene još 1958. godine, što je velika tradicija. Dakle, kao prvo glavno društvo naše, a kao druga stvar nagrada sa velikim značajem, velikom težinom. Spomenuli ste obljetnički koncert, dakle obljetnica, da nešto kažemo o njoj, koja obljetnica i da se onda nekako povuče malo paralela prema samim počecima, odnosno uopće ideji o osnutku jednog takvog jedinstvenog ansambla posebnog u nas. Tako je, ima već 7 godina od kad su počele pripreme za uspostavu ovog ansambla, da se tako izrazim. 2013. recimo ili 2012. još su se dakle nekakve misli, ideje vrtile u meni da bi se kroz jednu godinu, dvije iskristalizirale i da bi tamo 2014. Sve to nekako sazrelo i da bismo održali naš prvi koncert, koji je bio naravno u Samoboru. I evo, priča se nastavila dalje, vrlo dinamično i uspješno i ljudima se to jako dopalo, jer je to bila jedna novina na našem prostoru. Mislim, doista novina, nemamo takvog ansambla, niti smo ga ikad imali, odnosno bilo je nekih sporadičnih projekata od strane nekih naših orkestara, međutim to se nije održalo, to je sve trajalo par koncerata. Mislim, teško je to. Kako ste to zapravo novinu donijeli, ono što je najbitnije možda da se podsjetimo od toga? Novina je u toliko što, to sam baš krenuo reći, da je to ansambl, mislim, koji je starina, evo da tako kažem, starina, ali je novina sada zato što se malo ljudi će se odvažiti i upustiti to napraviti, jer je to ansambl koji je s jedne strane premali da bi neka institucija stala iza njega ili organizacija i da bi to bilo interesantno nekom dirigentu. Na koncu takvi ansambli bez dirigenta nastupaju, a s druge strane je preveliki da bi se neko, poput mene, uhvatio u koštac s time i zapravo organizirao, menadžerirao
i sve radio što je potrebno za ansambl od 10 ljudi. Jel? Jeste možda imali kakav strah u samom pristupu, onako čistog čovjeka da razmišlja hoće li to uspjeti glazbeni izričaj poseban, neobičan na neki način laički gledano, a i u glazbenim krugovima bih rekao odvažan. Da, ne, s te strane uopće nisam imao jer sam bio sasvim upoznat sa repertoarom koji bismo izvodili i sa tim, dakle, sastavom kao takvim, dakle, strahovi, čak nisu ni bili nikakvi strahovi na početku, s vremenom je došlo do otkrića raznih momenata koji se mogu dogoditi i koji su se na koncu i događali, a to su zapravo stvari ko u svakom nekakvom rukovodstvu ili nekakvoj firmi, jel, čim morate okupiti skupinu ljudi, morate koordinirati, dakle, puno toga, jel, morate sa svakim komunicirati, morate sa računovodstvom komunicirati, s medijima, dakle, to je ogroman posao, to je ono što nisam znao da me čeka, evo. Ne u toj mjeri, naravno, nisam baš bio tako naivan, jer znao sam da će biti posla. Znači veći izazov bio taj dio nego samo slaganje ansambla, sam odabir repertoara i tome slično. Možda odabir onaj umjetnički dio u smislu repertoara bio vrlo zahtjevan. Dakle, onaj svirački dio je možda najlakši jer svi smo za to školovani, jel? I ja sam, nažalost, se tu možda i najmanje posvetio kad je to je bilo nešto što stalno radimo, jel? A napravio sam to zbog toga, jel? Da bismo svirali. Međutim, kad vi vidite jedan koncert, vi vidite samo vrh te sante leda, jel? Čak i to je preblago rečeno, jel? To ono što stoji iza toga, evo, primjer je obljetnički koncert, pa ja sam ga gotovo godinu dana pripremao. I još 3 mjeseca nakon njega su bile neke post radnje i to je velika produkcija, to su velika i sredstva, to su iznosi, ne znam, i do 40.000 kuna, to su stvarno ovako zalogaj. Ili taj koji ste bili odabrali, pripremili za taj obljetnički koncert bio neka retrospektiva vašeg prethodnog rada? Jednim dijelom je bio, jednim dijelom su bile novine, dakle baš je bio raznolik repertoar i tu sam se recimo namučio oko repertoara, kako to sve uklopiti, da pokažemo ono najbolje od nas, da opet nešto i novo, da ne bude baš sve ponavljanje. Ja sam tu i solistički nastupio i aranžirao sam tu skladbu, trebalo i jednog hrvatskog skladatelja na program staviti, pa onda gledate negdje ima flauta, negdje ima kontrabas, pa dosta zahtjevno, evo, u svakom smislu, i onda kad samo komunicirate s dvoranom, sa inspicijentima tamo, pa im morate, dakle, davati sve te podatke, sve mora biti iskoordinirano, naročito kad su onda kamere HTV-a. Dakle, to je bilo onako žestoko, evo, rekli bismo. Što se tiče sastava samog ansambla, Harmony ansambla, je li se on mijenjao u tih proteklih godina, jesu li ljudi odlazili kako obično zna biti, ili ste nekako uspjevali svi manje više ostati na okupu? Da, pa ne, evo, hvala vam, evo, baš to da me pitate, jer od početka ansambl je gotovo nepromijenjen, s jednom možda 2 iznimke, i što je rijetkost, jel? Rijetkost je to i za male ansamble, kvartete, jel? A kamoli, evo, za ovakav ansambl od 10 ljudi, tako da je to taj isti sastav, evo. Mislim, govori i o nekoj homogenosti unutar ansambla, jel, sviračkoj svakako. To. Dobro, i lakše nekako onda usklađivati obaveze, vjerojatno kad tako se sami uskladite i da, i naravno svi se i poznajemo i to je već jednim dijelom u tom smislu uhodano, ali uvijek iznova svaki projekt, jel, se čovjek osvježi, da zapravo ga uvijek iz početka kreće, jel, kao što je svaki koncert dokazivanje, tako i organizacija svakog koncerta opet nekako dokazivanje. Ali bilo je i gostiju koje ste zvali na svoje koncerte. Bilo je, odnosno zapravo mi smo bili, ako su bile neke solističke točke, onda su to bili naši članovi, jer to nije zapravo takva literatura da bi imala solističke točke, to je jedan onako
rezidencijalni ansambl koji kao takav nastupa kao jedno malo orkestralno tijelo. Prilagodili ste se i ovim novim uvjetima u kojima sada svi djeluju, ne samo vi, to nažalost cijeli svijet. Kako prolazi ova godina, dakle post-obljetnička bi se rekla godina vaša u pandemiji, s kakvim projektima ste uspjeli nešto realizirati, kako ste se prilagodili novim uvjetima? Ove godine je bio samo jedan koncert, nažalost, i to naš open air koncert, i to je ovako jedna tradicija koju smo uspostavili i evo, na to sam vrlo ponosan. To je bio naš 4. open air koncert koji svake godine održavamo na Trgu Matice Hrvatske. To je zapravo prije 2016. smo prvi put tako nastupili i zapravo onako vrlo spontano nastalo. Meni je bila ideja, evo, to je tako prekrasan jedan zeleni trg naš, zašto ne zasvirati ovoga u jednom takvom. Onako promenadno, malo promenadno, da, i onako spontano, dakle imali smo probu, u našoj glazbenoj školi, koja nam uvijek izlazi u susret, gdje vrlo često, dakle, održavamo naše probe i nakon njene probe smo tako napravili jedan koncert. Naravno, također opet je sve ispalo vrlo onako spontano, simpatično, ali to je trebalo pripremiti, prijaviti događaj, sve imalo je svoj hodogram i takvi koncert. A ovo kad ste me pitali za ovu godinu, pa čak se to osjetilo i na tom koncertu. Mi nismo tu nastupili u punom sastavu, nego u jednom malom harmoniji sastavu od samo 6 izvođača. Postoji repertoarij za takvu veličinu ansambla i već sam tad vidio da će biti vrlo izvjesno da će takav ansambl biti neka rezerva, jel? Čak i prije pandemije, kad sam čisto organizacijski gledao, jel? Jedno je 6 članova koordinirata, jedno je 10 ih. Osim tog koncerta, što ste još u ovoj virtualnoj godini? U ovoj virtualnoj godini smo uglavnom virtualno nastupali i tu sam ja osmislio jedan projekt koji se zove Camerata Cantilli Connected. To je i Ministarstvo kulture pohvalilo i objavilo vijest o tome. Dakle, taj projekt još uvijek traje. Svakog petka u 18:30 na našem YouTube kanalu ide premijera jedne naše snimke koja se još nije mogla online vidjeti, odnosno čuti. Ali evo, to možemo opet zahvaliti velikoj produkciji koju smo radili svih ovih godina, što znači da je baš svaki naš koncert koji je bio u Samoboru, Zagrebu ili okolici bio sniman i to onako profesionalno, i video i audio, pa na tragu toga, a mislim da me to želite i pitati, je naš sljedeći projekt, a to je kompaktna ploča, CD, na tome se sada radi intenzivno. Imamo dosta materijala, čak za 3 ploče, rekao bi. Ali idemo korak po korak i vjerujem u prvoj polovici sljedeće godine da će ugledati svjetlo dana. I da će se stanje normalizirati. I da će se stanje normalizirati, pa barem da promociju napravimo od CD-a, ako ništa drugo. Bili ste u jednom trenutku spomenuli glazbenu školu, profesor ste u glazbenoj školi ovdje kod nas u Samoboru, nećemo sada o tom segmentu rada, ali evo, suradnja sa školom sigurno postoji, osobni planovi, dakle, ne samo uz Cameratu Cantilli, znam da radite puno i solo. Da, naravno, Camerata Cantilli je jedan od projekata, najveći vjerojatno koji radim, ali solističke stvari su naravno uvijek tu. Kad kažem solističke, mislim u nekim drugim kombinacijama, sastavima, neka druga snimanja. Međutim, i to je pogođeno sada sa ovom situacijom. Iako sam i održao nekoliko koncerta ove godine, započeo sam jednu novu suradnju, duo, dakle, klarinet, orgulje, zatim još jednu novu suradnju sa gudačkim kvartetom, kojeg sam zapravo samo kupio. Tu su neki planovi da bismo snimali sljedeće godine. Tako da nema druge, treba istraživati, treba ići dalje, i treba otkrivati nove stvari, nove puteve.
To je na tragu ovog što sam rekao da su neke sad nove suradnje, jer jednostavno neke stvari napravite, možda se malo i zasitite i treba uvijek tražiti izazove. Želim vam što više live programa, što manje virtualnog u dolazećem razdoblju i hvala lijepa na gostovanju u emisiji. Hvala vam na pozivu i dozvolite još samo da zahvalim i vama, Edi i gospodinu Marojeviću i cijelom radiju Samobor koji zapravo nas od početka kontinuirano prati i to je stvarno jedna suradnja i jedno istinsko medijsko pokroviteljstvo. Evo, imam samo riječi hvale i evo, od srca hvala i do neke sljedeće prilike. Nastavit ćemo tako i dalje, u to ne sumnjam, eto, možda nekim novim ponovima u nekom drugom prigodom. Još jedan put hvala lijepa vama, hvala lijepa svim našim slušateljima koji su pratili i današnji Kultivator, dakle emisiju koja prati događanja aktualna na području kulture u našem programu. S nama je bio danas umjetnički voditelj i osnivač ansambla Kamerata Kantili iz Samobora, naš poznati klarinetist Mihael Par. Hvala lijepa eto svima vama, ostanite dalje uz naš program na 9:00.